Našu fudbalsku priču počinjemo na Deliskom visu u Nišu. Ovo je stadion ženskog fudbalskog kluba Mašinac. Na treningu pod budnim okom šefa stručnog štaba Perice Krstića zatekli smo pravu radnu atmosferu. Ove devojke iz prve ženske lige Srbije pune su elana, energije, znanja i svako ko pomisli da žene ne mogu da igraju fudbal, ostaje bez argumenata. Ima dosta ljudi koji tako, kako to žene, fudbal, pa kako da se ne krive tu noge. Međutim, to uopšte, to su samo predrasude ljudi. Ja sam od malena sa dečacima tu u naselju igrala fudbal. Jednostavno se rodila ta ljubav prema fudbalu i onda su tu neke drugarice još tada, davne 2002. godine, su me pozvale i onda sam ja tako krenula. Ja sam krenula kao igrač, međutim, bile su dosta igračice i onda sam se opredelila zašto da ne budem golman, možda da se probijem više, tako je i bilo. I evo, Bože zdravlje, do dan danas se bavim tim i stvarno sam srećna i stvarno sam dosta proputovala i sa njima i stvarno je nešto lepo iskustvo i svima mi preporučila da igraju ženski fudbal. Istorija ženskog fudbala u gradu na Nišavi vraća nas nekoliko decenija unazad. Mašinac je jedan od najstarijih klubova u ovom delu Evrope. Formiran je 1970. godine kao sekcija sportskog društva Mašinac u Mašinsko-tehničkoj školi u Nišu, a kasnije izrastao i u gradski klub. I sve što je događalo u međuvremenu vezano je za to da je klub izrastao u jedan brend kad je u pitanju ženski fudbal u Srbiji. Ono što je najvažnije u celoj stvari, rezultati koje smo tom prilikom ostvarivali su, mislim, za sada zaista nedostižni i impozantni. 24 puta smo bili prvaci države, 15 puta pobednici kupa. Ali za Niš je interesantno i to da je vezan i najstariji datum kada je održana jedna utakmica dva ženska fudbalska tima. To je bilo 2. aprila 1924. godine, o čemu su hroničari i novinari zabeležili informacije, imamo i fotografiju, i to je ono što je kao podatak govori da je nekako ženski fudbal začeo na ovim prostorima, da je praktično i centar razvoja ženskog fudbala i na teritoriji eks Jugoslavije i šire na području Balkana upravo vezan za grad Niš. Poslednjih godina Mašinac je neprikosnoven u domaćem šampionatu i visoko je rangiran na listi UEFA. U jednom trenutku smo pre 6 godina bili šesti na rang listi UEFA, što je bilo, mislim, maksimalan domet, i tad smo bili veoma blizu da se nađemo u samoj završnici UEFA kupa, ali eto, nedostajala je malo sreća, malo i neki drugi potpuno objektivni razlozi zbog kojih mi ne možemo sa najboljima za sada. Kada je klub bio u teškoj finansijskoj situaciji, pomoć je stigla u pravom trenutku. Kompanija Trace iz Bugarske, koja već nekoliko godina uspešno posluje u Srbiji, stala je iza kluba, pa je tako firma Trace PZP Niš 2014. godine postala generalni sponsor. Sa pomoću ide od samije Perica, koji se zapoznahne sa snegom i nas, nali, zapoznah našte direktori u Sofija. Те видяха, че клуба е доста сериозен, на тренерското ръководство и селекционерът е сериозен. Освен това, екипа, с който разполагаше тогава клуба, също беше много амбициран и решихме, че трябва да помогнем. И се взима решение на съвет на директорите. След решението, веднага решението беше да станем спонсор на отбора. Станахме спонсор на отбора и изключихме договор. И вече 2 години сме генерален спонсор на отбора. Отбора радва с победи. Нали, постигна доста за тези 2 години, има голямо израстване, макар че той отбора само беше в трудно състояние, не е загубил тренировките си и способностите си, така че продължава да нарадва. И освен това имат и доста млади попълнения. Клуб е тренутно у позиции, када е успел да се стабилизуе и да се организуе, да и финански практично реши нека питања, да затвори финансиску конструкцију у целини. И захвалјући пре свега нашем новом генералном спонзору, Trace компанији, ми заједно са њима надамо се да ћемо у наредним годинама искорачити и високу у Европи. У овој сезони Машинац је био неприкосновен осим у дуелима са Спартаком. Ništa nije izgubljeno, jeste da imaju 6 bada više od nas, ali sve možemo da rešimo ako ih dobijemo ove 2 naredne utakmice, što i očekujemo, jer
dosta smo radile, spremile se dobro, tako sve moguće. Trening je ovdje u toku, kakva je sradnja i sa sponzorom, kakva je sradnja sa trenerima? Sa trenerima, mnogo dobro, a sa sponzorima, pa nismo toliko upućeni, više to rješava naš stručni štab. Ali za sada imamo sve što nam treba, imamo oporavak, imamo adekvatne uslove za trening, tako da super. Uspeli smo da sezonu, osim dva duela protiv Spartaka koji nismo uspeli da dobijemo, sezonu završimo bez poraza i sada u play-offu, u završnici, pokušavamo da nađemo priliku i šansu da pobedimo i Spartak i da konačno mi se ponovno vratimo na onu poziciju koja je godinama bila vezana za Mašinac. Optimistički duh, kolektivizam i rad krase ovaj sportski kolektiv, pa se iskreno nadamo da ih uskoro možemo vidjeti i u Evropi. За сега се надяваме, че основната част на отбора ще постигне целта, която си е поставил, да загубя първо място в Сърбия. А защо пък не и след някой друга година в Европа? Първо място. Дупа круна. Надамо се томе и радимо на томе. И стварно смо спремне и спремамо се и добро смо колектив, што е најважније. Имамо добру срадњу с тренером, ишто што е важно, тако да очекуемо do kraja, nadamo se, prvo mesto i osvajanje kupa, i to nam je isto sada bitno. Ovo je lep primjer prijateljstva jednog kluba iz Srbije i bugarske kompanije Trejs i spona dobrih dobrosusjedskih odnosa. Klubu Mašinac Trejs PZP želimo puno golova u protivničkoj mreži i naravno šampionsku titulu.